Poštovani potpredsjedniče, poštovane kolegice i kolege. Imali smo veliku gospodarsku krizu 2008. godine. Najveći teret te krize podnio je realni sektor. U kombinaciji s ostalim pojavama poput iseljavanja u razdoblju nekoliko godina izgubilo se više od 200.000 radnih mjesta. Sad imamo zdravstvenu gospodarsku krizu i opet se najveća žrtva traži od poduzetnika i radnika u privatnom, realnom, proizvodnom sektoru. Ionako podijeljeno društvo još se dodatno lomi. Opet je veći dio tereta na jednom dijelu društva, onom koji stvara novu vrijednost i daje usluge na tržištu. Tko prati rad ovog visokog doma zna da često spominjem socijalnu državu i solidarnost, kao i borbu protiv siromaštva. Socijalna država, dragi moji, koristi svoje ovlasti i resurse kako bi ispravila sve socijalne nepravde koje su posljedica djelovanja tržišta. Što kad sama država izaziva te pojave, negativne pojave na tržištu? Što kad mjere prilagođava događajima, kada se mjere ne poštuju od same vlasti? Što ćemo sad? Zapamtite, nema socijalne države bez produktivne države. Ne možemo iste poreze, prireze, namete i naknade tražiti od ljudi kojima se dekretom zabranio rad. Od čovjeka kojem si zavezao noge tražiš da trči maraton. Nelogično, nemoguće. Ne možemo u ovo vrijeme zdravstveno-gospodarske krize povećavati neto plaće onima koji već imaju najveće plaće. Niti sam to tražio, niti ću ikad glasat za takav odnos. Kad govorimo o solidarnosti, mislimo na solidarnost mlađih prema starijima, zdravih prema bolesnima, bogatih prema siromašnima, ali i solidarnost sigurnih, ili bar oni koji se tako osjećaju, prema nesigurnima. Selektivna solidarnost nije solidarnost nego ugnjetavanje jedne skupine na račun druge. Gromoglasna je šutnja dok se radnicima i poduzetnicima miče tlo pod nogama. Znajte da smanjivanje prihoda ne trpi fiksne rashode. Ajmo malo do našeg dičnog stožera. Osim što je stožer nažalost izgubio vjerodostojnost zbog čestih promjena stavova i političkog prilagođavanja, stječe se dojam da mjere stvaraju, traže, promoviraju i slave ljudi kojima se prihodi i život neće puno promijeniti primjenom tih mjera. Zato i jesu tako nejasne i tako nagle. Mjere moraju imati mjeru, zapamtite. Mjere moraju imati mjeru, biti utemeljene na provjerenim podacima, ujednačene, precizne i poštene. Ne možemo biti društvo daj jer se iz praznog lonca niko nije najeo. Moramo biti društvo rada i stvaranja. I kad su po našim gradovima padale granate, radili smo i stvarali. Kažu da će zdravstvene mjere pratiti i odgovarajuće gospodarske mjere. Mislim da moraju dolaziti u paketu. Istovremeno, građanima koji rade, plaćaju stanarinu, kredite i građanima koji se zapošljavaju mora se dati plan. Što mogu očekivati za 3 mjeseca, 6 mjeseci? Ne možemo pretpostaviti kretanje i snagu virusa, naravno, ali možemo pretpostaviti kakve mjere treba čovjek koji prisilno nije imao prihode 2, 3 ili više mjeseci. Potrebno je pratiti okruženje i zemlje EU, ali je prevažno dizajnirati i vlastite mjere koje proizlaze iz naših brojki i epidemioloških i gospodarskih. A kad već pratimo druge, pratimo ih bolje. Naša draga Njemačka pazi na zdravlje svojih građana, ali i na njihove poslove. Zatvaranje poslova praćeno je i naknadom gubitaka. Nisu svi ugostitelji ujedno i vlasnici objekata u kojima rade, plaćaju visoke najamnine. Postoji li spremnost nadoknade tih troškova ili oslobađanje od najamnine zbog COVID-19 situacije i zabrane rada?
Ne možemo kroz krizu kao guske kroz maglu. Preuzeti odgovornost na ovom mjestu i u Saboru znači staviti glave skupa i tražiti najbolja rješenja. Budimo odgovorni svi prema svima, budimo odgovorni prema starijima, radnicima na određeno, obrtnicima i studentima. Zalažem se za to i mislim da bi to naši građani pozdravili. Hvala lijepa. Hvala lijepa.